Najuspješniji učenici i učenice završnih razreda riječkih osnovnih škola okupili su se na prijemu koji je tradicionalno po završetku školske godine organiziran u salonu grada Rijeke. To je naša budućnost i siguran sam da će veliki dio njih koji su danas ovdje biti riječki stipendisti kao nadareni učenici i studenti, a naravno svima njima želim da im se ostvare svi njihovi snovi i puno uspjeha u daljnjem obrazovanju i životu. Pozvani učenici su svi redom učenici generacije, što znači da su se pored iznimnog uspjeha u školi i uzornog vladanja iskazali i u brojnim izvannastavnim, izvanškolskim i humanitarnim aktivnostima, te u podizanju ugleda svoje škole. Ovo mi je iskreno velika čast što sam proglašena učenicom generacije i bio mi je cilj proći 5.0 u školi i stvarno je uloženo jako puno truda, želje i rada u sve ovo. Osim truda u školi, tu se vrednuju i neke druge aktivnosti. Jesi ti možda bila na nekim natjecanjima? Da, pogotovo sportskim natjecanjima jer inače se bavim atletikom. Pa smo išli na natjecanja školska iz atletike, košarke, nogometa i osvojili smo mnoge medalje, čak smo s nekima prošli na državna školska natjecanja. Znači mi puno jer bilo je teško, ali ipak nije bilo preteško. Koliko je truda se treba uložiti da budeš učenik generacije? Jako puno truda. Žrtvovao sam puno toga, odnosno izlaske se zna žrtvovati ponekad, ali ipak bilo vremena za sve. Jel se isplatilo? Je, jako. Jako mi puno znači, vesela sam i ovo me još više motivira da nastavim bolje. Koji su to uspjesi? Jesu li možda neke izvannastavne aktivnosti u pitanju? Izvannastavne, pa bila sam u nekim natječajima, trebala sam ići na državno natjecanje i tako. U kojoj ćeš srednju školu? U Sušačku gimnaziju. Prijem je prekrasnim izvedbama na harfi obogatila bivša učenica osnovne škole Vežica i stipendistica grada Rijeke Marta Čiković.